Ove godine na Međunarodnoj likovnoj koloniji Breške učestvuje 11 umjetnika, akademskih slikara i kipara iz Bosne i Hercegovine, Hrvatske i Srbije. Dragana Pajković-Dodik iz Srbije jedna je od njih. Obzirom da je vrelo leto i tako, kad se pobegne malo iz grada, sve je fantastično, ovdje je baš i lepo. Mislim, neobično je, prvi put se ovdje nalazim, tako da nadam se da će da bude sve u istom stilu kao što je sad. U Hrvatskom kulturnom društvu Napredak ponosni su na Međunarodnu likovnu koloniju i njen kontinuitet dug skoro četvrt stoljeća, kao i na činjenicu da baštine veliki fundus radova i među njima veliki broj vrijednih dijela. Da znate da 700 umjetničkih dijela je danas iznjedrilo divne studente, stipendiste Hrvatskog kulturnog društva Napredak, da se danas dičimo svim našim napretkovim stipendistima i da zato ova Međunarodna likovna kolonija Breške ima svoj smisao. Likovna kolonija Breške je sasvim sigurno jedan od važnih faktora koji doprinose da ime grada Tuzle bude prepoznatljivo i među umjetnicima u regiji. Veliku podršku organizaciji pružaju ovdašnji Franjevci. Mi se trudimo maksimalno biti ozbiljni kad je ovaj posao u pitanju i sam međunarodni karakter traži od nas da svake godine podižemo ljestvicu više. Dobro je što svake godine imamo lijep odaziv umjetnika koji su prepoznali evo važnost ovog mjesta i ovog prostora i evo što stvaraju dakle pod ovim lipama jedne lijepe umjetničke slike. Narednih 5 dana dvorište župne crkve na Breškama otvoreno je ne samo za umjetnike, već i sve one koji vole umjetnost i vole da se druže i uživaju u prekrasnom brežačkom ambijentu.